Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je posebnu sjednicu parlamenta za utorak 1. februara u Banja Luci sa početkom u 12 časova, a tema će biti ekonomsko-politička situacija u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je kako je zakazao ovu posebnu sjednicu iz razloga što se trenutna politička kriza može riješiti isključivo razgovorom političkih predstavnika. On je potom napomenuo kako je šteta što se na ovu sjednicu neće odazvati Bakir Izetbegović, predsjednik stranke Demokratske akcije, dok je prisustvo potvrdio Dragan Čović, lider Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. A ovu sjednicu sam zakazao iz motiva da otvorimo mogućnost dijaloga na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Jel vidite, u posljednjih nekoliko mjeseci politička scena je poprilično zatrovana, nema razgovora, svako komentariše nešto na svoj način, ne čujući i ne uvažavajući drugoga i drugačije. Na sjednici kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske, gdje se odlučivalo o zakazivanju posebne sjednice, suzdržani su prilikom glasanja bili predstavnici opozicije. Oni su napomenuli kako je sjednica zakazana kako bi se lideru Saveza nezavisnih socijaldemokrata Miloradu Dodiku omogućilo da izađe iz trenutne krize. Ona rješenja koja nudi Dodik za nas su neprihvatljiva, to je alibi za njega lično, a to je da se kao donese neki poseban zakon, pa će on nakon toga odlučiti da se vrati u institucije, u zajedničke institucije u Sarajevu. Mi ne podržavamo takav prijedlog. To je izvlačenje ili pokušaj izvlačenja samo njega, a ostaje Inskov zakona, donosi se neki, ne znam, hibridni zakon. Posebne sjednice koje su bile do sada zakazane su uglavnom imale nekakve zaključke. Ova sjednica je zakazana bez zaključaka, što samo može govoriti o ozbiljnosti ove sjednice. Ovo je trebalo od starta da se vodi u zajedničkim institucijama. Ako uzmemo na to da je SNSD u koaliciji sa SDA i HDZ-om, znači oni su mogli vrlo kvalitetno u savjetu ministara, u parlamentu Bosne i Hercegovine, u Domu naroda, da završe ovo pitanje. Milorad Dodik je pozdravio odluku Dragana Čovića da prisustuje posebnoj sjednici, te je napomenuo kako je Narodna skupština ključno mjesto za razgovor i da nema promjene politike, kao i da nisu nestali uslovi za povratak u institucije Bosne i Hercegovine, i ujedno će predložiti zakon kojim bi se zloupotreba priče o genocidu kažnjavala. Ono što je Ustavom dato Republici Srpskoj da se u Republici Srpskoj to reguliše. Tako da ćemo mi u narodnom vremenu na dnevni red staviti pitanje imovine, kao što znate, na Narodnoj skupštini koja će biti u prvoj polovini februara, i stavit ćemo pitanje Visokog sudskog tužilačkog savjeta Republike Srpske u formi nacrta, i o tome ćemo raspravljati. Hoće li se poslije ove posebne sjednice parlamenta Republike Srpske srpski predstavnici vratiti u rad institucija Bosne i Hercegovine, ostaje da se vidi. Za televiziju Sahar iz Banja Luke, Slobodan Babić.